Dobro, ja ću nekako predstaviti jedan pregled izvora koji se mogu koristiti u istraživanju po izvorima za povijest demografije istarskog stanovništva između 1815. i 1918. godine. To je stoljeće u kojemu je istarsko stanovništvo doživjelo velik prirastak. Ono je naraslo negdje za 160%. Malo ćemo pogledati koji se izvori nalaze u različitim arhivima, tako počinjemo tu iz Državnog arhiva u Pazinu, pa onda u Tršćanskom državnom arhivu, u Riječkom državnom arhivu, u Pokrajinskom arhivu u Kopru, to su razni tabelarni pregledi, popisi stanovništva i tako dalje. A pokazat ćemo i neka tiskana vrela, jer se ona mogu vrlo dobro koristiti za studije o povijesnoj demografiji Istre, za koju moram reći da u 19. stoljeću nema puno dijela. Mi imamo danas puno dijela koje se tiču prijašnjih doba, znači venetsko doblje, u zaslugi najprije Miroslava Bertoše pa i Điljevića, ali u 19. stoljeću mi imamo puno mikrostudija, znači na mikronivoju, na nivoju župa i na nivoju gradova i tako dalje, ali nemamo jednog pregleda koji bi uhvaćao Istru kao cijelinu. Tako da se može i ove serije da se mogu koristiti, serije koje su bile tiskane u Beču, ova statistička centralna komisija, koja je bila formirana 1829. godine, pa sve preko prvog popisa stanovništva 1857. pa sve do zadnje godine 1918. kad izlazi zadnji Orts repertorium, znači zadnji pregled mjesta Istarskog poluotoka.